Pozdrav ljudi, ja sam Marko, dobrodošli u novi video. Evo, drugi dio zatvaranja zimske brazde. Evo ovaj puta sa velikom kombinacijom. Evo kao što vidite, ide jako lijepo. Evo ovdje sam počeo malo. Ovdje ovaj komad je malo tvrđa zemlja nego onaj preko. Što ste vidjeli u onom drugom videu sa malim traktorom, ali evo svejedno radi krasno. Treba će proći još jednom prije sjetve, a tako i planiram, ali svejedno sam stvarno zadovoljan kako drljača radi. Veliki to lijepo vuče. Prvi prohod idem četvrta spora, drugi prohod onaj dan kad sam testirao išlo je druga brza, sve u brzom poveru. Dosta, stvarno sam zadovoljan kako napravi i na tragu od točkova isto dosta dobro napravi, nije ugaženo kako sam imao s onom jednom drugom drljačom problem. Ništa, evo, vidjet ćete malo kako ide sa ovim. Ne znam koliko ću sti snimati jer evo mrak će brzo, pa eto, ništa, vidimo se dalje u videu, uživajte.
Evo ljudi, gotov sam. Nisam više ništa snimao, žurio sam da budem prije mraka. Kod kuće jer na ovom traktoru su mi loša svjetla. To jest imam samo ova prednja, iza nemam ništa. Ne bi se zadržavao po mraku. Evo, to je to. Znači sad ostaje još baci gnojivo za kukuruze i prijeći još jednom. Znači i ovo što sam danas i ono iz prošlog videa što sam sa malim išao, tako da bit će još barem jedan video, ja se nadam. Evo ništa, hvala vam na gledanju. Lajkajte, komentirajte, pretplatite se na kanal i do sljedećeg videa, pozdrav!